Dobro večer iz Bjelovara, poštovani gledatelji. Međunarodni je dan civilne zaštite. Središnja hrvatska svečanost organizirana je u Bjelovaru, a i pokazna vježba zaštite i spašavanja. I dok je u njoj sve proteklo savršeno, u stvarnom životu nije uvijek tako. Zbog toga slijede zakonske promjene koje bi trebale donijeti bolju organizaciju civilne zaštite. Zgrada Bjelovarske gimnazije evakuirana je za manje od 20 minuta. Svi su unesrećeni spašeni nakon požara u knjižnici. Srećom, riječ je o vježbi u kojoj je sudjelovalo gotovo 50 djelatnika gradskih hitnih službi i zaposlenika škole. Koordinacija je bila odlična, prvenstveno zahvaljujući dobrom planu evakuacije koji je izrađen, a isto tako hitne službe upotrijebile su najbolje, dakle, tehnologije i opremu koji ste danas ovdje mogli vidjeti da bi ugasili ovaj požar. Sami tijek vježbe predviđen je da traje oko 20 minuta, obzirom da je to ukupno vrijeme i za evakuaciju i za samo gašenje požara, možemo reći da je vježba završena. Naravno, dat ćemo i na ocjenu ostalim sudionicima i promatračima da ocjene. No u stvarnim situacijama, poput snježnoga nevremena, poplave i požara, pokazale su se manjkavosti sustava civilne zaštite. Stoga je ministar unutarnjih poslova najavio novi zakon koji bi ustrojio jasnu liniju zapovijedanja, dao volonterima veću važnost te pojačao organizaciju na lokalnoj razini. Ta praksa u kojoj vječno čekanje intervencijskih snaga, a pri tome odgovornost gradonačelnika i župana i neosvarivanje planova dovodi do toga da moramo intervenirati u tom zakonskom okviru. Napominjem prije svega u ovome dijelu, a to je da se jasno definira šta je čiji zadatak. Znači, jedan koordinator, jednoznačno zapovijedanje, nema više podijeljenih funkcija, to je jedna stvar. Druga stvar, ozbiljno razmišljamo o tome da se sadašnji stožer zaštite i spašavanje u tom dijelu barem ojača i profesionalnim strukturama. Važno je i smanjiti rizik od katastrofe, jer svakom kunom uloženom u prevenciju štedi se 7 kuna u intervenciji i sanaciji štete. Uz to cilj je reagirati brzo i koordinirano, bez šumova u zapovjednom lancu, tijekom prvih 6 do 8 sati kada se dogodi prirodna nepogoda. Uz dan civilne zaštite, Državna uprava za zaštitu i spašavanje dodijelila je godišnje nagrade Veleučilištu Velika Gorica, DVD-u San Marino iz Novog Vinodolskog, te Željku Grubišiću, ravnatelju Crvenoga križa Splitsko-dalmatinske županije i grada Solina.